Lijep pozdrav svima, danas ću vam pokazati male tajne za savršeni burek sa mesom. Za burek će nam trebati 500 g jufki, 2 veća luka, točnije 350 g luka, 3,5 dl vode, 50 ml ulja, sol i papar po ukusu, te 750 g junećeg mesa. Mislim da je najvažnije reći koji dio od junetine morate kupiti da bi burek bio sočan. Znači nikako od buta ili negdje gdje je krto, već od vrata što je treća klasa mesa, ali je masnije meso i burek će biti savršenog okusa. Još jedna vrlo važna stvar u vezi mesa je da ga treba posoliti 24 sata prije i držati u frižideru kako bi ostalo sočno i zadržalo sve svoje prirodne sokove prilikom pečenja i prilikom dinstanja. Na 750 g junetine stavio sam žličicu i pol soli. Najprije ćemo dodati ulje i ispržiti luk. Na vruće ulje prvo ćemo dodati luk. Luk ćemo dinstati do zlatno žute boje, a zatim ćemo dodati i junetinu. I nakon 10 minuta na srednjoj vatri, kad je luk poprimio zlatnu žutu boju, vrijeme je da dodamo i meso. Mislim da je važno naglasiti da ja papar, biber, kako god, nikad ne stavljam do samog kraja u jelo, jer kad bi stavio prije i ako se zaljepi dole za dno tave, izgorio bi i postao bi gorak. Ja želim da jelo bude papreno, a ne gorko, i zato izbjegavam staviti biber do samog kraja. Nemojte predugo dinstati meso. Ovo je već otprilike 10 minuta na srednjoj vatri, sad sam smanjio temperaturu i još 2-3 minute i nadjev je gotov. I sad je vrijeme za staviti papar i ja po svom ukusu stavim pola žličice, sasvim je dovoljno da bude odličan okus, da nije prepapreno, a ipak da se osjeti. Minuticu dvije još i nadjev je spreman. I sad ćemo pustiti nadjev da se ohladi. I prije nego što počnem slagati burek, najprije ću pomiješati 350 ml vode i 50 ml ulja. Te ćemo sa time mastiti kore. U pakiranju se nalazi 12 kora, pa ću ih složiti na sljedeći način. 4 kore na dno, pa nadjev, pa 2 kore nadjev, 2 kore nadjev i završit ćemo sa 4 kore. Najprije ću dobro nauljiti dno, tako što ćemo staviti 1-2 žlice ulja i sve dobro namastiti. Kako se ne bi kore zalijepile, jer ćemo kasnije burek okrenuti da bi se pekao još 10-15 minuta na drugoj strani. Zato ćemo početi slagati kore. Prva kora. I nju treba obavezno namastiti, ali ovaj puta sa mješavinom vode i ulja. Vrlo je važno sve dobro namastiti kako bi se burek lijepo listao kasnije kad bude bio pečen. Zatim druga kora. Nju ću staviti poprijeko. Ukoliko vam kore pucaju, stvarno to nema nikakve veze. Burek kada se ispeče bit
bit će savršeno. Bit će to sve kompaktno. I ajmo namastiti drugu koru. Tako. Pa idemo u treću koru. Tako. Tako. Sve dobro namastiti. Opet. Ovaj postupak se prilično ponavlja uvijek. Tako. Tako po četvrtu koru. I nju isto namastiti. I sada ćemo staviti nadjev. Nakon nadjeva sve ćemo ove kore koje vire vani složiti unutra i time napraviti džep kako nadjev ne bi ispadao vani kad budemo okretali burek i kad ga budemo rezali. Ovako. I sada sve ove kore ponovno namastiti mješavinom vode i ulja. Odlično. I sada opet slažemo dvije kore. Tako. Od ruba do ruba. Vrlo važno se to uredno složiti. Tako. Tako. Pa namazati koru. To će doprinijeti tome da se burek lista kad bude bio pečen. Tako, tako, ok. I sad idemo opet još jednu koru. Ovako, popriko, ruba do ruba. Tako. Odlično, namastiti je. Pa opet nadjev. Tako. Odlično. I sada opet sve ove kore složiti unutra, preko mesa. Tako. Tako. Ponovno ih namastiti. Tako. Pa idemo opet dvije kore. Jedna složiti ovako. Tako. Namastiti.
Pa još jednu koru. Ovako. Opet namastiti. I još jednom zadnji puta nadjev unutra. Sada opet ove kore unutra. Namastiti ih. I sada ću završiti sa 4 kore. Jedna. I obavezno je namastiti. Još jedna kora. Popreko. Namastiti. Sljedeća. I zadnja kora. Tako. Nju isto namastiti. I zatim sve ove kore koje su vani složiti ih unutra, ovako, ovako. Kako god vam se činilo neuredno, ovo stvarno nema nikakve veze. To će biti sve savršeno. I namastiti te kore isto. I još samo prije samog pečenja, kao i sa burekom sa sirom, ja volim isto ovo zaliti sa otprilike 2 decilitra mineralne vode. I izbockati čačkalicom. Ovako. I to je to. Burek je spreman za pečenje. I sad stavljamo na pečenje 40 ili 45 minuta. I nakon 45 minuta burek je savršeno pečen. Vadimo ga van. I sada burek odsjediti od suvišne masnoće, a zatim ćemo ga okrenuti i peći još 10-15 minuta na drugoj strani. I sada ću odvojiti rubove. Tako. Tako. I zatim ću okrenuti burek. Ovako.
Odlično. I vratiti ga u tepsiju da se peče još 15 minuta. I nakon 15 minuta burek je savršeno pečen. To je to. I sada ću burek opet okrenuti naopako. To je to. Ovo je presavršeno. Presavršeno.